Specijalni zaslanik Europske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak izjavio je da nametanje odluke o otvaranju mosta na Ibru u Kosovskoj Mitrovici protiv volje građana koji se tome protive ne doprinosi normalizaciji odnosa i da će o otvaranju mosta biti razgovarano na sljedećem sastanku u Briselu. Dobro upravljanje razumije osjetljivost manjine, kako da sprovedemo dogovor o otvaranju mosta, razgovarat ćemo na sljedećem sastanku u Briselu, napisao je Lajčak na platformi X. te napomenuo da je Evropa Evropska unija više puta naglašavala da se o pitanju mosta u Kosovskoj Mitrovici mora razgovarati u okviru dijaloga. On je rekao da su obmanjujuće optužbe da je Evropska unija protiv otvaranja mosta koji dijeli srpski od albanskog dijela Mitrovice ili da je promijenila stav o tome. Nametanje odluke protiv volje pogođenih građana na nedoprinosi normalizaciji odnosa. Dobro upravljanje podrazumijeva i razumijevanje da su određena pitanja osjetljiva za manjine, naglasio je Lajčak. Ministar lokalne samouprave privremenih prištinskih institucija, Elber Krasnići, rekao je da Evropska unija treba da objasni Prištini zašto je promijenila stavu veze sa otvaranjem mosta na Ibru, navodeći da je unija ranije podržavala otvaranje mosta. Priština je najavila otvaranje glavnog mosta u Kosovskoj Mitrovici za automobilski saobraćaj, iako se tome protive Beogradi Srbi na sjeveru Kosova i Metohije, koji ističu da bi otvaranje mosta ugrozilo njihovu bezbjednost. Protiv otvaranja mosta u ovom trenutku su i KFOR, zemlje Kvinte, OEBS i Sjedinjene američke države, koji smatraju da ta tema treba da bude dio dijaloga Beograda i Prištine uz posredovanje Europske unije.